Pozdrav svima! Na početku predavanja iz osnova automatizacije obradit ćemo temu osnovni pojmovi i podjela sustava automatskog upravljanja. Tema je podijeljena u tri dijela. Osnovni pojmovi i definicije, simbolički prikaz elemenata i sustava automatskog upravljanja te podjela sustava automatskog upravljanja. U prirodi se posuda odvijaju procesi upravljanja. Tako se na primjer u živim organizmima održavaju konstantnim temperatura i ritam rada srca. Čovjek upravlja radom raznih strojeva i uređaja, te transportom, poduzećima, vojnim operacijama i mnogim drugim procesima. Pod upravljanjem se podrazumijeva djelovanje na objekt radi postizanja određenog stanja ili prijelazne pojave. Pri tome objekti upravljanja mogu biti različiti, živi organizmi poduzeća tehnološki procesi električni strojevi alatni strojevi brodovi zrakoplovi rakete i tako dalje znanost o općim zakonitostima procesa upravljanja naziva se kibernetikom ona proučava ponašanje objekta upravljanja pod djelovanjem vanjskih smetnji odnosno poremećajnih veličina tehnička kibernetika je znanost o upravljanju tehničkim sustavima dio tehničke kibernetike sačinjava teorija informacija koja obuhvaća prikupljanje prijenos i obradu informacija nužnih za upravljanje sustavom upravljanje može obavljati tehnički uređaj i čovjek na primjer avionom može upravljati sam čovjek ili to može prepustiti autopilotu time je čovjek prepustio upravljanje avionom tehničkom uređaju Teorija automatskog upravljanja proučava upravljanje sustavima bez neposrednog sudjelovanja čovjeka. Ovisno o zahtjevima koje sustav treba obavljati, razlikujemo automatsku regulaciju od automatskog upravljanja sustavom. Pod automatskom regulacijom podrazumijeva se održavanje neke veličine konstantnom, kao na primjer napona, brzine vrtnje, pomaka, snage, momenta, temperature, razine tlaka i tako dalje. Automatsko upravljanje je općenitiji pojam, te osim automatske regulacije obuhvaća samo podešavanje ili adaptaciju prema promjeni parametara objekta i iznosu smetnji, optimiranje i tako vođenje je najopćenitiji pojam koji osim automatskog upravljanja obuhvaća elemente zaštite i signalizacije sustava naime u sustave automatskog upravljanja ugrađuje se niz elemenata za zaštitu i signalizaciju stanja i ispravnosti pojedinih dijelova i čitavog sustava koji omogućavaju ispravno funkcioniranje sustava nakon raznih nenormalnih uvjeta i režima rada Prema obliku ulazne veličine, sustavi automatskog upravljanja dijele se na sustave automatske stabilizacije, slijedne sustave i sustave programske regulacije. Ulazna veličina u sustavima automatske stabilizacije je konstantna. Upravljanu ili reguliranu veličinu treba sa zadanom točnošću održavati konstantnom unatoč djelovanju poremećajnih veličina. U ovu grupu spadaju sustavi regulacije brzine vrtnje, napona, temperature, tlaka itd kod slijednih sustava ulazna se veličina mijenja tokom vremena u općem slučaju ta se promjena odvija po nekom nepoznatom zakonu upravljana ili regulirana veličina treba što vjernije slijediti promjenu ulazne veličine primjeri slijednih sustava su tokarski kopirni stroj sustav za zakretanje cijevi topa i tako dalje u sustavima programske regulacije ulazna se veličina mijenja po nekom poznatom zakonu ili programu regulirana veličina treba što je moguće točnije slijediti tu promjenu tako je na primjer za ispravno odvijanje tehnološkog procesa potrebno neke regulirane veličine na primjer temperaturu tlak i sl mijenjati po određenom programu Slijedni sustavi su vrlo rasprostranjeni u industriji i vojnoj tehnici. U industriji se slijedni sustavi primjenjuju za upravljanje valjačkim stanovima, sustavi za pozicioniranje valjaka, postrojenjima za sjećanje valjaoničkih proizvoda, glodalicama, kopirnim uređajima itd. Na slici je prikazan slijedni sustav za upravljanje zakretom osovine ili položajem radnog mehanizma. Istosmjerni slijedni sustav prikazan na slici sastoji se od potenciometara P1 i P2, regulatora, pojačala istosmjernog motora, koji preko reduktora zakreće osovinu radnog mehanizma motor u slijednom sustavu obavlja funkciju izvršnog uređaja pa se ponekad naziva izvršnim motorom ili elementom u ovom primjeru je potencijometar P2 spojen na osovinu radnog mehanizma, te on služi kao element povratne veze, odnosno pretvara mjerenu veličinu, to jest zakret osovine, u napon, s obzirom da se radi o standardnom potenciometru, na klizaču tog potenciometra možemo dakle, izmjeriti napon koji onda odgovara kutu zakreta. Potenciometar P1 služi za namještanje željene vrijednosti kuta zakreta radnog mehanizma. Ako se pak zakret osovine radnog mehanizma razlikuje od zakreta osovine potenciometra P1, generirat će se napon proporcionalan razlici tih zakreta. Taj napon se predaje regulatoru koji ima zadaću pojačanja tog napona, dalje predaje ga pojačalu snage, odnosno motoru, tako da se u regulacijskom sustavu u konačnici postigne da kut zakreta osovine radnog mehanizma odgovara kutu zakreta Potenciometra P1 koji predstavlja željenu vrijednost kuta zakreta osovine radnog mehanizma. Čistim pojačanjem signala u regulatoru nekad se ne može osigurati da željena vrijednost izlazne ili regulirane veličine odgovara točno vrijednosti zadane ili referentne veličine regulacijskog sustava pa je onda u regulator potrebno uvoditi i neke korekcijske komponente sasvim općenito djelovanje regulatora može biti proporcionalno integralno i derivacijsko to je dakle standardno djelovanje pid regulatora i mi ćemo na ovom predmetu se baviti upravo standardnim regulatorima možemo reći da u općem slučaju proporcionalno djelovanje osigurava potrebnu brzinu odziva regulacijskog kruga integralnim djelovanjem smanjuje se pogreška u stacionarnom stanju, a derivacijskim djelovanjem poboljšava se kvaliteta prijelazne pojave regulacijskog kruga. Ponekad se regulatorom s PID djelovanjem ne može postići potrebna kvaliteta procesa upravljanja, pa se u tom slučaju u sustav uvode unutrašnje povratne veze. Imaćemo primjer u nastavku predmeta na elektromotornom pogonu. Primjer uvođenja unutrašnje povratne veze po struji motora, a vanjska regulacijska petlja će biti po brzini vrtnje tog istog motora. U ovom primjeru je kao izvršni uređaj u slijednom sustavu upotrebljen istosmjerni motor, i prema njemu se čitav sustav naziva istosmjernim slijednim sustavom. Motor preko reduktora zakreće osovinu radnog mehanizma i klizač potenciometra P2, sve dok razlika kuteva odnosno napona ne postane jednaka nuli, što bi bio idealni slučaj, ili manja od vrijednosti koje, koje su određene nelinearnostima sustava. Kada se od slijednog sustava zahtjeva velika točnost, te kada je za upravljanje sustavom potreban složeni algoritam, primjenjuje se digitalna izvedba sustava. Na ovoj slici prikazan je digitalni slijedni sustav, koji se sastoji od digitalnog regulatora, pojačala motora i davača impulsa koji se koristi za mjerenje kuta zakreta i izračunavanje brzine vrtnje u digitalnom regulatoru kao izvršni uređaj može se koristiti istosmjerni sinkroni asinkroni i koračni motor digitalno se računalo upotrebljava za obavljanje funkcije regulatora položaja odnosno zakreta i generiranje signala za upravljanje pojačalom i motorom osim toga digitalno se računalo može iskoristiti i za adaptivno i optimalno upravljanje sustavom u vojnoj se tehnici slijedni sustavi upotrebljavaju za automatsko praćenje zrakoplova navođenje topova i raketa na cilj te upravljanju brodovima zrakoplovima svemirskim letjelicama i tako dalje strukturne sheme slijednih sustava sasvim su iste kao scheme prikazane na prethodnim slajdovima samo se umjesto radnog mehanizma u sustavu nalazi neki drugi objekt upravljanja kao na primjer antena top kormilo i slično bez obzira na tehniku izvedbe sustavi automatskog upravljanja mogu se prikazati općom funkcijskom shemom koja je prikazana na slici ova funkcijska shema sastoji se od objekta upravljanja i sustava za upravljanje objektom u sklopu sustava za upravljanje objektom nalazi se davač upravljačke veličine. On je zapravo izvor informacije o zadatku upravljanja ili željena ili referentna vrijednost izlazne veličine našeg sustava, odnosno objekta upravljanja. Zatim imamo elemente povratne veze koji služe za mjerenje informacije o rezultatu upravljanja. Znači, to je tipično senzor temperature napona tlaka i tako dalje zatim imamo uređaj za obradu informacija koji se ponekad može podijeliti na dva dijela takozvani poredbeni element i upravljački uređaj zatim imamo pojačalo snage i izvršni uređaj kao izvori informacija o zadatku i rezultatu upravljanja Koriste se razni davači, mjerni elementi i pretvornici mjerenih veličina. Tako na primjer u sustavima samonavođenja raketa, izvor informacije o zadatku i rezultatu upravljanja je lokator koji određuje položaj cilja u odnosu na raketu. U sustavima upravljanja brzinom vrtnje radnog mehanizma, izvor informacije o rezultatu upravljanja je tahogenerator koji obavlja funkciju mjernog elementa i pretvornika mjerene veličine brzinu vrtnje pretvara u napon. Iz podatka o upravljačkoj veličini sustava, odnosno zadanoj, namještenoj ili referentnoj vrijednosti upravljane veličine UR, koji generira davač upravljačke veličine, te podatka o stvarnoj vrijednosti upravljane veličine ili rezultatu upravljanja, koji daju elementi povratne veze, YPV, Uređaj za obradu informacija ili poredbeni element u njemu formira signal razlike koji je jednak razlici tih dviju veličina. E od te jednako je u T minus yPV od T. Upravljački uređaj obavlja razne operacije nad signalom razlike E. Pritom je osnovna funkcija upravljačkog uređaja pojačanje tog signala za postizanje zadovoljavajuće kvalitete procesa upravljanja često je potrebno da upravljački uređaj osim proporcionalnog djelovanja dakle pojačanja signala razlike ima i integracijsko odnosno derivacijsko djelovanje to jest da integrira i derivira signal razlike Obavljanje navedenih i složenijih operacija naziva se korekcijom, a upravljački uređaj korekcijskim uređajem ili elementom. U sustavima automatskog upravljanja koji zahtijevaju složenu obradu informacija, za obavljanje funkcije upravljačkog uređaja koristi se digitalno računalo. Izlazni signal iz upravljačkog uređaja YU predstavlja ujedno ulazni signal pojačala snage UU, koje se koristi za pojačanje snage na iznos potreban za napajanje izvršnog uređaja. Taj signal predstavlja informaciju sustava za upravljanje, i kontrolira tok energije u pojačalu snage izvršnom uređaju i objektu upravljanja na slici primijetite da tok snage je određen sa ovom debljom strelicom dok je tok informacija naznačen sa tanjom strelicom izvršni uređaj djeluje neposredno na objekt upravljanja kao izvršni uređaj koriste se upravljivi izvori energije različitih izvedbi, kao na primjer električni strojevi, sklopnici, ventili itd. Objekt upravljanja, primjerice generator, turbina, antena, zrakoplov, raketa, brod, tehnološki proces, alatni stroj, robot itd. i njegovi parametri odabiru se prema zahtjevima koje sustav automatskog upravljanja mora zadovoljiti stanje objekta određuje upravljena veličina y koja se naziva izlaznom veličinom sustava automatskog upravljanja. To može biti napon generatora, brzina vrtnje turbine, položaj antene, smjer leta zrakoplova i rakete, kurs plovidbe broda, te razne veličine tehnološkog procesa kao što su temperatura, tlak, napon itd. Ulazna veličina U kojom se preko izvršnog uređaja djeluje na stanje objekta naziva se upravljačkom veličinom objekta ulazna veličina f čije djelovanje ne ovisi o sustavu za upravljanje naziva se poremećajnom veličinom smetnje predstavljaju neželjene poremećajne veličine to su na primjer promjene napona frekvencije temperature i tako dalje nasuprot tome promjene opterećenja generatora i momenta tereta motora predstavljaju poremećajne veličine koje su svojstvene normalnim uvjetima rada objekta upravljanja podjela sustava automatskog upravljanja na objekt upravljanja izvršni uređaj pojačalo snage upravljački uređaj poredbeni element davač upravljačke veličine i elemente povratne veze uvjetna je i donekle proizvoljna svaki sustav ne mora imati sve navedene dijelove a strogo razgraničenje među pojedinim elementima nije uvijek ni konstrukcijski moguće osim navedenih uređaja svaki sustav sadrži niz elemenata koji služe za zaštitu kontrolu i signalizaciju stanja i ispravnosti pojedinih uređaja ti su elementi neophodni za ispravno funkcioniranje sustava u svim uvjetima rada pa se moraju ugraditi u uređaje sustava u nekim sustavima automatskog upravljanja usložnjava se i upravljački dio tog sustava pa je utvrđivanje i otklanjanje kvarova na elementima takvih sustava veoma kompleksan i dugotrajan zadatak zbog toga je za pouzdano funkcioniranje složenog sustava neophodno automatizirati kontrolu stanja i ispravnost svih dijelova sustava Povratna veza u sustavima automatskog upravljanja uvodi se radi smanjenja djelovanja poremećajne veličine F na ponašanje sustava Y, odnosno na smanjenje signala razlike ili općenito pogreške sustava koju ćemo definirati u nastavku predmeta. Poboljšanja kvalitete prijelazne pojave upravljene veličine sustava y, to je povećanje brzine odziva y, odnosno smanjenja vremena maksimuma odziva upravljene veličine i smanjenja vremena trajanja prijelazne pojave upravljene veličine. Dalje, radi smanjenja djelovanja nelinearnih karakteristika elemenata na ponašanje sustava, to jest prijelaznu pojavu upravljene veličine y. Kad smo sve ovo ispričali, za kraj ostaje dati napomenu vezanu za PID djelovanje uređaja za obradu informacija koja je upravo opisana. Dakle da bi mogli kao dizajneri regulacijskog sustava jedan takav sustav u potpunosti realizirati, bit će potrebno svaki od ovih dijelova sustava koji su opisani na neki način i matematički opisati. To će nam kasnije omogućiti da sve te dijelove sustava matematički povežemo i formirat ćemo takozvanu prijenosnu funkciju regulacijskog sustava, definirat ćemo što je to otvoreni i zatvoreni krug te ćemo naći jedan matematički način kako doći do parametara uređaja za obradu informacija, odnosno regulatora našeg regulacijskog sustava koji će zadovoljiti zahtjeve na kvalitetu upravljanja našim regulacijskim sustavom. Prije matematičkog opisa naših elemenata i sustava automatskog upravljanja, naučit ćemo kako se ti elementi prikazuju simbolički odnosno kako ćemo cijeli sustav automatskog upravljanja prikazati blokovskom shemom stanje svakog elementa sustava automatskog upravljanja definirano je određenim brojem veličina od svih veličina koje djeluju na stanje elementa važne su upravo one koje određuju njegovo ponašanje u sustavu automatskog upravljanja te se veličine nazivaju izlaznim veličinama ili variablama, funkcijama, signalima i označavaju se sa y. Izlazi elemenata su ona mjesta na kojima se te veličine mogu mjeriti i registrirati, kao što je naznačeno na ovoj slici. Na svaki element sustava djeluju različite ulazne veličine, upravljačke u i poremećajne f. A mjesta sustava na kojima djeluju te veličine nazivaju se ulazima. Veličine koje su izlazne veličine iz jednog elementa, ujedno su i ulazne veličine u drugi element. Tako je, na primjer, izlazna veličina iz upravljačkog uređaja y u, ujedno i ulazna veličina u pojačalo snage u To smo vidjeli na prethodnom slajdu. Prema tome, pojam ulaza i izlaza je uvjetan i uvijek se odnosi samo na određeni element. Kada se istražuje ponašanje, a ne izvedba i konstrukcija, Element, odnosno sustav, se može schematski prikazati u obliku pravokutnika sa strelicama koje označavaju ulaze i izlaze. Sustavi s jednim ulazom i izlazom nazivaju se jednodimenzionalnim, dok se sustavi s više ulaza i izlaza nazivaju višedimenzionalnim. Tako je sustav regulacije brzine vrtnje istosmjernog motora jednodimenzionalan, dok je sustav regulacije napona i frekvencije sinkronnog generatora dvodimenzionalan svi ulazi i izlazi više dimenzionalnog sustava mogu se označiti vektorima u i y te prikazati jednom strelicom. Kad čitate literaturu, boldane vrijednosti tih vektora, na primjer u i y, vam označavaju da se radi o vektorima, ako su prikazani koso, onda znači da se radi o skalarima, odnosno jednodimenzionalnim veličinama. Višedimenzionalni sustavi dijele se na sustave s odvojenim ili nezavisnim i povezanim, odnosno zavisnim upravljanjem. Sustavi odvojenog upravljanja imaju nekoliko upravljačkih uređaja i svaki od njih upravlja jednom izlaznom veličinom objekta. Pritom upravljački uređaji nisu međusobno spojeni vanjskim vezama, pa most, postoji mogućnost djelovanja jednog uređaja na drugi samo preko objekta upravljanja. Kod sustava povezanog upravljanja postoje i vanjske veze među upravljačkim uređajima sustav automatske regulacije napona i frekvencije sinkronog generatora nezavisan je dvodimenzionalan sustav ako između regulatora napona i frekvencije nema vanjskih veza a postaje zavisan dvodimenzionalan sustav ako se uspostave vanjske veze među regulatorima Podjela sustava automatskog upravljanja obično se obavlja prema linearnosti operatora, pa se sustavi dijele na linearne i nelinearne, zatim stacionarnosti parametara dijele se na stacionarne i nestacionarne sustave, te prema načinu rada elemenata prema kojem se dijele na kontinuirane i diskretne sustave. Osim toga, sustavi se mogu razvrstati prema namjeni i izvedbi, načinu mjerenja signala razlike i tako dalje. Prema namjeni sustavi se mogu podijeliti na sustave za pretvorbu električnih signala u zakret ili brzinu vrtnje mjerne sustave sustave za daljinsko upravljanje i tako dalje podjela sustava prema izvedbi može se obaviti na različite načine tako se na primjer prema tehnici izvedbe mogu razlikovati električni pneumatski hidraulički elektropneumatski i elektrohidraulički sustavi električni se sustavi prema upotrebljenom pojačalu snage dijele na sustave s poluvodičkim magnetskim i strojnim pojačalom dok se prema izvršnom uređaju dijele na sustave s istosmjernim izmjeničnim i koračnim motorima. Svaki sustav automatskog upravljanja transformira ulaznu ili upravljačku funkciju U od T u izlaznu ili upravljanu funkciju Y T, odnosno određenoj ulaznoj funkciji pridružuje određenu izlaznu funkciju. Pridruženje između ulazne funkcije U T i izlazne funkcije Y T može se upotrebom oznake A za operator sustava napisati u sljedećem obliku y od t jednako a u od t. Operator sustava a obuhvaća algebarske operacije, deriviranje, integriranje ili rješavanje algebarskih diferencijalnih i integralnih jednadžbi te logičke operacije. Kažemo da je sustav linearan ako je operator sustava linearan. To znači da je sustav linearan ako linearnoj kombinaciji bilo kojih ulaznih veličina odgovara ista linearna kombinacija odgovarajućih izlaznih veličina. Ovo svojstvo linearnosti sustava naziva se principom superpozicije. Prema tome, linarni se sustav može definirati kao sustav za koji vrijedi princip superpozicije. Na slici A prikazana je funkcija koja predstavlja linearni operator sustava. Operator je određen nagibom pravca, odnosno koeficijentom smjera pravca A je jednako K jednako tangens kuta fi, ako je ulazna veličina u od t jednako a sinus omega t, onda izlazna veličina iznosi k puta a sinus omega t. Dakle, povećanjem amplitude ulazne veličine proporcionalno će se povećavati i amplituda izlazne veličine, ali se oblik signala neće promijeniti, ostaće sinusnog ili harmonijskog oblika. Ako se ulazna veličina sastoji od sume dviju komponenti, dakle na sustav istovremeno dijeluju dvije veličine, onda će se izlazna veličina sastojati od sume odgovarajućih dviju komponenti pritom se izlazna veličina može odrediti bilo izračunavanjem djelovanja operatora sustava na svaku komponentu ulazne veličine posebno te zbrajanjem tako izračunatih komponenti izlazne veličine bilo izračunavanjem djelovanja operatora sustava na sumu komponenti ulazne veličine primjeri linearnih operatora su operatori deriviranja i integriranja, odnosno u općem slučaju operator rješenja linearne diferencijalne jednadžbe. Zahvaljujući linearnosti operatora, odnosno principu superpozicije, razvijena je opća teorija linearnih sustava automatskog upravljanja koji se opisuju linearnim diferencijalnim jednadžbama. Odziv sustava na bilo koju ulaznu funkciju moguće je korištenjem principa superpozicije odrediti iz odziva sustava na jednu od standardnih funkcija, jediničnu skokovitu funkciju sot ili jediničnu impulsnu delta funkciju delta od ove funkcije ćemo detaljnije obraditi na idućem predavanju u ovu svrhu je ulaznu funkciju potrebno rastaviti na standardne funkcije te iz odziva na te funkcije odrediti odziv sustava na ulaznu funkciju prema tome za određivanje sustava za određivanje odziva sustava na bilo koju ulaznu funkciju dovoljno je odrediti odziv sustava na odabranu standardnu funkciju. Iz toga slijedi da je linearni sustav potpuno određen odzivom na jednu od standardnih funkcija. Sustav automatskog upravljanja je nelinearan ako je operator sustava nelinearan, što je prikazano slikom B. Odnosno, ako se na taj sustav ne može primijeniti princip superpozicije. Ili se taj princip može primijeniti samo uz određeni oblik i iznos ulazne funkcije. Svi realni sustavi su nelinearni ako se ne ograniči raspon promjene ulaznih veličina. Opća teorija nelinearnih sustava ne postoji jer ne postoji ni opća teorija za rješavanje nelinearnih diferencijalnih jednadžbi, nego samo niz specijalnih metoda za rješavanje nekih oblika nelinearnih diferencijalnih jednadžbi nižeg reda. Zbog toga su za istraživanje nelinearnih sustava razvijene približne metode koje se zasnivaju na linearizaciji nelinarnih karakteristika elemenata sustava. Za točnije ispitivanje ponašanja nelinarnih sustava automatskog upravljanja pogodno je koristiti model sustava na računalu što ćemo pokazati u nastavku ovog predmeta. Stacionaran je onaj sustav automatskog upravljanja čiji odziv na proizvodnu ulaznu funkciju ovisi samo o intervalu vremena od trenutka promatranja odziva do trenutka početka djelovanja ulazne veličine. Ako se ulazna veličina vremenski pomakne, a da pri ne promijeni oblik, odziv stacionarnog sustava imat će isti vremenski pomak i neće promijeniti oblik, dok će odziv nestacionarnog sustava imati isti vremenski pomak i promijenit će oblik. Matematički opis stacionarnog sustava sadrži parametre koji ne ovise o vremenu, dok opis nestacionarnog sustava ima neke parametre ovisne o vremenu. Stacionarni i nestacionarni sustavi mogu biti linarni i nelinarni. Primjeri su nestacionarnih sustava električni pogoni s promjenjivim momentom inercije J, čija vrijednost ovisi o položaju rotora stroja, odnosno o položaju radnog mehanizma te rakete i zrakoplovi čiji dinamički parametri ovise o količini goriva i visini leta izlazne veličine iz elemenata sustava automatskog upravljanja mogu biti kontinuirane i diskretne pa se prema tome i sustavi dijele na kontinuirane i diskretne kontinuirani se sustav sastoji samo od elemenata s kontinuiranim djelovanjem to jest elemenata čija se izlazna veličina mijenja kontinuirano ako se ulazna veličina mijenja kontinuirano. Primjer je prikazan na sljedećoj slici. Iz primjera sa slike vidljivo je da se izlazni signal elementa y mijenja kontinuirano, odnosno nema nagle ili skokovite promjene tokom vremena. U diskretnim sustavima postoji barem jedan diskretni element čija se izlazna veličina mijenja diskretno, čak i u slučaju kontinuirane promjene ulazne veličine. Diskretni sustavi sadrže i kontinuirane elemente, te elemente koji kontinuirane signale pretvaraju u diskretne i diskretne signale u kontinuirane. Pretvorba kontinuiranog signala u diskretni naziva se diskretizacijom ili uzimanjem uzoraka ili još kraće uzorkovanjem. Postoje dvije osnovne vrste diskretizacije, amplitudna i vremenska. Amplitudno diskretizirani signal može poprimiti samo određene diskretne vrijednosti koje odgovaraju zadanim razinama. Primjer je prikazan na sljedećoj slici. Iz slike je vidljivo da izlazni signal elementa y može poprimiti samo određene diskretne vrijednosti. Vrijednosti koje se nalaze između razina naznačenih na slici nisu moguće. Diskretiziranjem signala po vremenu mijenja se skokovito njihova vrijednost nakon određenog diskretnog intervala vremena. Primjer takvog signala diskretiziranog samo po vremenu prikazan je na sljedećoj slici. Sa slike je vidljivo da se izlazna veličina elementa y skokovito mijenja nakon proteka diskretnog intervala vremena koji je u ovom primjeru konstantan. Na idućoj slici prikazan je signal koji je diskretiziran i po vremenu i po amplitudi. Ovakav način diskretizacije signala tipičan je kad se u sustavu koristi digitalno računalo. Prema načinu diskretizacije signala, sustavi automatskog upravljanja dijele se na relejske, impulsne i digitalne. Relejski sustavi imaju diskretizaciju signala po amplitudi, impulsni diskretizaciju signala po vremenu, a digitalni oba načina diskretizacije signala. Sustavi regulacije temperature i tlaka u tehnološkim procesima te napona generatora i brzine vrtnje motora manjih snaga izvode se kao relejski. Pogodnost relejskih sustava očituje se u jednostavnosti i ekonomičnosti izvedbe te pouzdanosti rada. Specifičnost relejskih sustava u odnosu na kontinuirane sustave sadržana je u oscilatornom režimu rada. Točnost tih sustava određena je srednjom vrijednošću i amplitudom vlastitih oscilacija izlazne veličine, Veličina amplitude oscilacija ovisi o frekvenciji oscilacija i frekvencijskoj karakteristici kontinuiranog dijela sustava, koji predstavlja filtar za frekvenciju vlastitih oscilacija. U impulsnim sustavima obavlja se diskretizacija signala po vremenu, koja se naziva impulsnom modulacijom. Ovisno o veličini ulaznog modulirajućeg signala, impulsnom se modulacijom mijenja jedan od parametara izlaznog ili moduliranog signala odnosno impulsa amplituda širina i pauza među impulsima prema tome postoje tri načina impulsne modulacije amplitudna impulsna modulacija širinsko impulsna modulacija i vremensko impulsna modulacija kod svih je vrsta modulacije vrijeme diskretizacije odnosno vrijeme pojavljivanja impulsa konstantno na slici A prikazan je kontinuirani signal koji je na slici B diskretiziran korištenjem amplitudno impulsne modulacije. Pri tome je vidljivo da je širina impulsa kod amplitudno impulsne modulacije konstantna, označena je sa Ti. Imamo konstantno vrijeme diskretizacije Td, a visina impulsa odgovara iznosu kontinuiranog signala u trenutku uzimanja uzorka. Na slici C prikazana je širinsko impulsna modulacija, kod koje je amplituda impulsa konstantna, a širina impulsa TI ovisi o amplitudi ulaznog signala. Vremensko impulsna modulacija dijeli se na faznu impulsnu i frekvencijsko impulsnu modulaciju. Kod obje vrste modulacija amplituda i širina impulsa su konstantne, a fazni pomak označen na slici D sa TK odnosno frekvencija impulsa za frekvencijsko impulsnu modulaciju ovise o amplitudi modulirajućeg signala. Osnovne pogodnosti impulsnih sustava automatskog upravljanja sadržane su u diskretnom karakteru prijenosa signala. Time se postiže manja osjetljivost na smetnje jer se informacija predaje u obliku kratkotrajnih impulsa, dok je u intervalima između impulsa sustav otvoren i ne reagira na djelovanje vanjskih smetnji osim toga impulsnim upravljačkim uređajem može se upravljati s više objekata cikličkim uključivanjem tog uređaja na pojedine objekte interval između dvaju susjednih impulsa koristi se za prijem obradu i predaju diskretnih signala ostalim objektima time se sustav upravljanja nizom objekata koji sačinjavaju jedan proces znatno pojednostavljuje u usporedbi s izvedbom kontinuiranog sustava u digitalnim sustavima obavlja se diskretizacija signala po vremenu i amplitudi, a diskretizirani signal prikazuje se u digitalnom obliku. Za povezivanje i prilagođenje digitalnog i kontinuiranog dijela sustava upotrebljavaju se analogno-digitalni AD pretvornici koji kontinuirane analogne signale pretvaraju u digitalni oblik, te digitalno-analogni, odnosno DA pretvornici koji digitalne signale pretvaraju u analogni oblik. Digitalnom izvedbom dijela sustava automatskog upravljanja može se postići velika točnost, mala osjetljivost na smetnje, složeni algoritam upravljanja i upravljanje nizom objekata koji sudjeluju su u cjelovitom procesu proizvodnje. Velika točnost digitalnih sustava ostvaruje se pretvorbom kontinuiranih veličina u digitalni oblik te velikom točnošću obavljanja operacija s digitalnim veličinama povećani zahtjevi na točnost sustava upravljanja raznim objektima zrakoplovima brodovima proizvodnim procesima i tako dalje zahtijevaju vrlo točno određivanje vrijednosti upravljačke veličine i signala razlike kontinuirani elementi ne mogu tu funkciju obaviti sa zahtijevanom točnošću pa je u tu svrhu neophodno koristiti digitalne elemente zbog prikaza informacije u digitalnom obliku digitalni su sustavi manje osjetljivi na smetnje od impulsnih sustava uvođenjem automatskog otkrivanja i otklanjanja pogrešaka koje nastaju kod prijenosa i obrade digitalnih informacija znatno se povećava zaštita sustava od smetnji Digitalni se sustavi koriste kada je potreban složeni algoritam ili program obrade informacija u upravljačkom uređaju i kada je potrebno kontrolirati stanje i upravljati velikim brojem veličina procesa. U tom se slučaju za obradu informacija upotrebljava digitalno računalo, promjenom uvjeta i režima rada mijenjaju se i parametri objekta upravljanja pa je potrebno mijenjati karakteristike korekcijskih elemenata da bi se postigla zadovoljavajuća kvaliteta procesa upravljanja. Korištenjem digitalnog računala tu se promjenu može ostvariti bilo promjenom parametara programa, bilo promjenom čitavog programa. Tako se postiže adaptivno ili samo prilagodivo i optimalno prema odabranom kriteriju upravljanje sustavom. Ovo predavanje je u potpunosti pripremljeno na temelju prvog poglavlja knjige Osnove automatike, pa na kraju tog poglavlja također postoje pitanja za provjeru znanja, koja molim da pročitate i u nekom obliku će vam se ta pitanja pojaviti i na provjeri ishoda učenja broj 1. To je sve za ovo današnje predavanje, srdačan pozdrav do idućeg druženja.